Revolucionarne uspornike prometa koji kažnjavaju samo prebrze vozače, na svoje su prometnice ugradili gradovi u Njemačkoj, Švedskoj, Norveškoj, Islandu i drugim zemljama, a uskoro bi mogli osvanuti u Belgiji, Češkoj i Francuskoj. Nije isključeno da ćemo i zbog popularnosti i funkcionalnosti uskoro vidjeti i u nekim hrvatskim gradovima. Riječ je o proizvodu švedske tvrtke koji se sastoji od nadzorne kamere i aktivnog uspornika prometa. Svi vozači koji voze dopuštenom brzinom neće ni osjetiti uspornik, jer će on ostati na razini ceste. No ako je vozilo brže od dopuštene brzine, uspornik se automatski spušta za nekoliko centimetara, te prelazak automobila preko njega nije nimalo ugodan, a može stradati i ovjes automobila ako se to često događa. Tako se kažnjavaju samo oni koji prekorače dopuštenu brzinu, primjerice blizu pješačkih zona u gradovima, a svi drugi će preko uspornika prijeći bez posljedica. Valja naglasiti kako su prije uspornika postavljeni prometni znakovi koji obavještavaju vozača o tome.